U Skupštini Crne Gore poslanici vladajuće koalicije raspravljali su danas o 16 zakonskih rješenja koja je parlamentu dostavila vlada. Ipak, samo jedno od njih, prijedlog zakona o prijestolnici, izazvao je polemiku i neslaganje koalicijonih partnera. Zakon o prijestolnom gradu pokušat će iz četvrtog puta da dobije potrebnu većinu u parlamentu nakon 10 godina. Tokom rasprave koalicijoni partneri prozivali su se međusobno ko je veći Crnogorac i da li je to izborni zakon ili ne. Možda drugi imaju manju obavezu. Oni koji su baštinili državotvornost i državotvorne programe u Crnoj Gori imaju dodatnu obavezu kad je Cetinje u pitanju. Ne vjerujem da će me kao na jednom odboru danas koji je održan prozvati ako slučajno ne glasam za ovaj zakon i ne podržim ga, da sam ja, kako je indirektno rečeno, mali Crnogorac. Nije sam nikoga ja prozvao na zakonodavnom odboru, ni manji ni veći Crnogorac. Moram da se pitam šta je sa onim poslanicima koji su zdušno se zaklinjali Cetinjanima da će jednom za svagda ili nekada vratiti dug prema gradu, a nikad to nisu uradili. Ono što je čudno, vlada zakon o prijestolnici nema u planu za 2017. godinu. On je uvršten po hitnom postupku par dana prije završetka redovnog proljetnog zasjedanja, na 3 mjeseca prije lokalnih izbora. Predlažemo ga pred izbore. Pa zašto da ne? Mi smo političari koji hoće da vrše vlast. Neposredno prije početka rasprave u Skupštini, predsjednik tog doma Ivan Brajović kazao je da je kolegijum predsjednika Skupštine Crne Gore najoštrije osudio jučerašnje ponašanje poslanika Demokratskog fronta na administrativnom odboru na kojem se odlučivalo o skidanju imuniteta njihovim poslanicima, gdje je poslanik Janko Vučinić vrijeđao predsjednika tog odbora Luiđa Škrelju. Ja nisam neko ko misli da se sankcijama treba uređivati ponašanje po dodatnim sankcijama, ali zaista mislim da je i onako ponašanje juče, znači ponovljeno ponašanje, vrijeđanje, dodatno pokazalo da zaista trebamo da pristupimo izmjenama poslovnika. Današnje posljednje proljećne zasjedanje parlamenta nije prošlo bez zanimljivih prijedloga. Poslanik vladajuće DPS, Sobrat Stanišić, imao je zahtjev za crnogorsku vladu. Ja apelujem na sve nas u parlamentu i na predstavnike vlade da u buduće šalju prijedloge zakona i izmjena i dopuna zakona, a ne predloge zakona. Mislim da ćemo se oko toga složiti i da jednom tu praksu uvedemo i da ovo što nam je došlo analogijom iz drugih izgovora izbacimo u skladu sa Ustavom. Parlament je danas završio raspravu o nizu zakona, poput zakona o vojsci, poljoprivrednim proizvodima, te izmjenama seta financijskih zakona, zakona o PDV-u, akcizama i financijskoj strategiji vlade za period od 2017. do 2019. godine.